Radna terapija je zdravstvena djelatnost i ona je Zakonom o zdravstvenim djelatnostima 2009. godine proglašena, odnosno zakonski regulirana djelatnost. Radna terapija ima za cilj pojedincu, odnosno skupini ljudi, pomoći i omogućiti, odnosno postići optimalno funkcioniranje u aktivnostima svakodnevnog života. Neki naš sinonim za radnu terapiju bi zapravo bila aktivnost. Kada ta aktivnost od strane pojedinca dobije osobno značenje, nešto što je njemu bitno u životu, što mu znači, i kada dobije kontekst, odnosno kada odgovori na pitanje tko, što, gdje, kada, kako i zašto, dakle osobno značenje plus kontekst, ta aktivnost postaje okupacija. I mi se zapravo baziramo na okupacije. Dijagnoze, odnosno poteškoće koje ljudi imaju, bilo to starenjem, bilo to ozljedom ili općenito razvojem, mogu značajno narušiti kvalitetu života. Kako naruše kvalitetu života, narušavaju i zadovoljstvo i općenito zdravlje. Narušavaju doslovno dostojanstvo te osobe. I onda nastupamo tu mi kao radni terapeuti. U sam fokus stavljamo osobu. Uvijek terapeut pristupa individualno. Individualno bi značilo da jednostavno napravite okupacijski profil osobe. Vi se vodite njezinim temperamentom, karakterom, potrebama, interesima, vodite se i njegovim trenutnim sposobnostima. I na taj način gradimo terapiju. Ono što nam je dosta bitno, to je da ono sve što se događa ovdje kod nas u udruzi tijekom jednog radno-terapijskog tretmana, što se zapravo odvija u kontroliranim uvjetima, nama je cilj da to izađe na van, odnosno da se generalizira. Da dijete ono što je usvojilo ovdje, da se to pojavljuje i u vrtiću, i kod kuće, i na nekom totalno desetom mjestu. Osim same aktivnosti, radni terapeut proučava i sposobnosti koje su potrebne da bi se određena aktivnost izvela. Primjerice u našem razgovoru sada, meni su potrebne određene sposobnosti kako bi vodila adekvatan razgovor. Od senzoričkih komponenti, da se jednostavno osjećam dobro u svome tijelu, da mogu ignorirati zvuk u pozadini, da mogu održavati balans i da mogu pratiti vaše upute. Isto tako, sama motorika, način sjedenja, način komunikacije. Komunikacijske, odnosno socijalne vještine, shvatiti pitanje, razumjeti ga, primjereno odgovoriti na njega. Uvijek postoji u društvu socijalno prihvatljivo ponašanje, socijalno prihvatljivi odgovori, maniri. Isto tako je jako bitno nekako to sve informacije koje dolaze izvana, sve ih nekako posložiti. Tu se uključuje perceptivno-kognitivna komponenta. Dakle, sve je to zapravo povezano. I upravo zato jedna uobičajena svakodnevna aktivnost mora sadržavati sve te komponente. I mi ne možemo osobu promatrati samo iz jednog pogleda, nego jednostavno uključujemo sve, uključujemo emocije, trenutno stanje djeteta, uključujemo doslovno njegove interese, njegove iracionalne strahove koji se mogu pojaviti. Može u jednom trenutku zagrmjeti ili se čuti lavež psa i jednostavno terapiju preusmjeravate u drugom smjeru. Osim tih sposobnosti, odnosno vještina i sposobnosti koje su potrebne, radni terapeut se fokusira i na okolinu u kojoj se izvodi određena aktivnost. Ovdje je okolina u kontroliranim uvjetima. Međutim, dijete boravi i kod kuće, boravi u školi, u vrtiću, ide s roditeljima u trgovački centar. Danas sutra kad odraste otići će u poštu, banku, bilo gdje. Ono što je nama bitno, to je da organiziramo, odnosno prilagodimo tu samu okolinu. Možemo pružiti vizualnu podršku, da se jednostavno mogu nositi u određenim situacijama koristeći boje. Konkretno ovdje na terapiji, ukoliko dijete pravi napitak tipa kakao i važno nam je da otvori ambalažu, možemo mu dati uputu, prati crnu strijelicu koju smo mi zapravo prethodno tome označili i da ono prati smjer okretanja. Isto to se preporuči roditelju i to je ta naša neka interakcija, neka naša komunikacija, to se isto preporuči roditelju i roditelj to radi kod kuće. I dijete je sada u jednoj aktivnosti
On je aktivan, ima aktivnost pod kontrolom i on osjeća ja nešto radim, nešto se događa, sam sebi mogu pripremiti napitak. Raste im samopouzdanje, imaju kontrolu, osjećaju da su nešto usvojili, jednostavno imaju neki viši stupanj samostalnosti. I zato ono što mi volimo reći, radna terapija, onako laički rečeno, bez one prethodne definicije, bi bila osposobiti čovjeka za samostalan život. Meni jedna od osobno najljepših činjenica je zapravo da je radna terapija pomogla svakome. Konkretno ovdje u udruzi provodimo aktivnosti samozbrinjavanja, aktivnosti produktivnosti i aktivnosti slobodnog vremena. Sad kad bismo to raščlanili na korake, zapravo biste vidjeli da radna terapija obuhvaća sve svakodnevne aktivnosti u životu čovjeka, bio on s poteškoćama ili bez poteškoća. U udruzi provodimo aktivnosti samozbrinjavanja poput pranja ruku, pranja zubića, obuvanje, izuvanje. To su nekako najčešće aktivnosti koje se kroz dan događaju 3 puta, možda čak i više. Nama je dosta bitna ta suradnja s roditeljima. Ovdje što se događa, to je u kontroliranim uvjetima. To se je pojavilo, ali to ne znači da će se pojavljivati i vani ukoliko roditelji ne nastave intenzivno raditi na tome. I uvijek si mogu uzeti neki rok od 2 tjedna, idemo intenzivno provoditi određenu aktivnost dok ona ne postane automatizirana. Dijete je voljno učilo, a nakon nekog vremena, nakon voljnog učenja, jednostavno aktivnost postaje automatska. Ona se dosta brzo izvodi, dosta u korak se izvodi i dijete je jednostavno spremno za neke iduće korake. Osim aktivnosti samozbrinjavanja, ovdje provodimo i aktivnosti koje zapravo poboljšavaju grafomotoričku izvedbu. Pripremamo djecu za školu, općenito za hvat olovke, manipulaciju te iste, onda prekomjerni pritisak olovke na papiru koji se možda nekako najčešće pojavljuje, dolazi do određenih korekcije, do modifikacije. Osim grafomotoričkih vještina pripremamo djecu i za neke školske aktivnosti kao što su čitanje, pisanje, briga o vlastitim stvarima, nošenje torbe, praćenje vlastitog rasporeda. Sve ono što zapravo utječe i na njihovu pažnju i na njihovo pamćenje, razumijevanje jednostavnih naloga, složenih naloga. To je zapravo jako kompleksna priča. Imamo aktivnosti produktivnosti. Kod nas odraslih to bi bio plaćeni posao ili recimo volonterski, neplaćeni posao. To bi moglo biti kod srednjoškolaca odlazak u srednju školu ili na fakultet, neke dodatne edukacije. Ali kod djece ono što jako moramo zapamtiti to je igra. Znači igra je njihov najvažniji posao. Izuzetno nam je ovdje važno igrati se s djecom i dati im do znanja da se mi igramo s njima. Biti uključeni, uživjeti se i da mi sami kao odrasle osobe uživamo u toj igri. Samo naravno mi moramo uvijek imati onu terapeutsku crtu koja zapravo usmjerava cijelu tu igru i vodi ka boljitku. Ono što nam je isto izrazito važno, to je zapravo da postoji balans među svim tim aktivnostima u životu djeteta, kako u životu djeteta, tako i u životu odrasle osobe. Jednostavno da se nekako ravnomjerno obuhvaćaju i aktivnosti samozbrinjavanja, da dijete ima svoje vrijeme za produktivnost, odnosno odlazak u školu ili u vrtić i aktivnosti slobodnog vremena. Najčešće, ukoliko neka od tih aktivnosti prekomjerno nadvladava sve ostale, dolazi do tog nekog općeg nezadovoljstva u životu djeteta. Dolazi do frustracije, dolazi do umora. Umor i pospanost se nekako najviše može osjetiti ovdje prilikom terapije. I to zapravo značajno narušava i samu kvalitetu i funkcioniranje djeteta. Prilikom radno-terapijskog tretmana također se i koristi potpomognuta, odnosno asistivna tehnologija. Cilj nam je zapravo omogućiti djeci da se izražavaju, da izraze svoje potrebe, svoje želje, svoje neke ideje, da ih se uključi u aktivan proces same terapije. To se može koristiti uz vizualnu podršku, može se koristiti uz interaktivnu ploču, komunikatore, uz pričajuće rasporede ili uz neke interne simbole i sličice. Još su nam ostale aktivnosti slobodnog vremena. To uključuje sve one neke ležerne, odnosno pasivne aktivnosti poput gledanja TV-a, čitanja knjige ili recimo nekih konkretnih aktivnih aktivnosti kao što su sport, odlazak na izlet, putovanja. Jednostavno obuhvaćamo široki spektar.
Kada prolazimo kroz radno-terapijski proces, jako nam je bitna komunikacija s roditeljima, ali kako s roditeljima, tako i s kolegama stručnjacima, učiteljima, profesorima u školi, u vrtiću, s asistentima u nastavi. Izrazito nam je bitno zapravo iskomunicirati, da jednostavno svi radimo s djetetom na određenim poljima kroz svoje metode rada.